Dobar dan, poštovani gledatelji, gledate emisiju Riječ i život. Da više Hrvata umire nego što se rađa i nije neka novost. Dapače, kao da smo na tu činjenicu ravnodušni, te ju prihvaćamo zdravo za gotovo. Novost je da je prošle godine taj broj bio rekordan, to je da je umrlih bilo najviše, a rođenih najmanje u posljednjih 30 godina. Taj trend, međutim, prisutan je u većini zapadnoevropskih zemalja, čije je stanovništvo u prosjeku među najstarijim u svijetu. Zašto se mladi koji odluče ostati u Hrvatskoj danas teže odlučuju za brak i obitelj i djecu? Zašto se roditelji s jednim ili dvoje djece rijetko odlučuju na više njih? Jesu li, što se Hrvatske tiče, ključni razlozi za to ekonomska situacija i klima u društvu? Koja je uloga crkve u odgajanju vjernika otvorenih životu koji će u djeci vidjeti prvo blagoslov, a tek onda egzistencijalni izazov i materijalno opterećenje? O svemu tome razgovaram sa svojim gostima, gospođom Adrijanom Eržen Balažinec, majkom petero djece i korisnicom mjere Roditelj odgajatelj. Dobar dan. I Marinom Strmotom, docentom s Katedre za demografiju Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Dobar dan i vama. Dobrodošli. Kao uvod u ovu temu, pogledat ćemo prvo što o tome kažu naši sugrađani. Koji su po vama razlozi za to što se, recimo, mladi kasno odlučuju za brak, za djecu, za osamostaljenje općenito? Pa gledajte, nesigurna je situacija. Moj sin koji ima 36 godina, sada, kipar, jedan talentirani dečko, kaže mi neki dan, pa ja bi se već trebao ženiti nekako, tata. Slažim se s tobom, ne, jer su već 100 godine, ne? Ne mora se ugledati na tatu koji se sa 43 oženio. To bi bilo krajnje vreme već da se oženi. Ali na što? Gdje će stanovat? U mom stanu ne može više, može se gurat s tatom, ali to je nemoguće za mladu familiju. On do stana ne može doći. I otići će van, ko što je učinio i prvi sin. Vi pitate mene za demografiju. Koju crnu demografiju? Razumite, svi mi volimo djecu. Svi mi želimo djecu imati oko sebe. Djeca su prekrasna, ali to dijete vam je, najprije ga trebate odjećom opskrbiti, pa ga trebate hraniti, pa ga trebate školovati. Mi smo uletili tako naglo u ovaj jedan novi sustav, u jedan surovi kapitalizam, a nismo spremni. Znaš li da je prošle godine u Hrvatskoj bilo nikad manje rođenih, a nikad više umrlih? Da je Hrvatska već dugo zapravo na jednom silaznom trendu što se tog tiče? Pa nije mi da totalno nepoznata ta informacija. Upućena sam, imamo staro stanovništvo i puno migracija i da, ne čudi me zapravo. Misliš li da je to problem? Što do kraja stoljeća je predviđeno da će u Hrvatskoj živjeti oko 2,5 milijuna ljudi? Pa problematično jest, ali da, mislim, to sve proizlazi iz jedne loše politike naše vlade koja je u jednu ruku, mislim, poduprila veliku migraciju, a s druge strane sve se kasnije ljudi odlučuju na roditeljstvo. Imamo za evo 21-24 i ne razmišljam još o obitelji, ne, dok ja nekako, dok ne završim fakultet i dok jednostavno ne budem nekako sposobna da uzdržavam prvo sebe, pa onda sa to nekom osobom, partnerom da imam obitelj, da. Stvarno ne znam, teško pitanje. Imam 20 godina, ne razmišljam još o tome. Gospodine Strmota, evo, mislim da sam jedno ugodno ispijanje kave na Cvjetnom trgu ljudima poremetio s ovako jednom lijepom temom. Kratki komentar. Pa da, točno se vidi. Svi zapravo znaju demografiju u Hrvatskoj, kakva je situacija. Vidimo dva svijeta, kako na to gledaju stariji, kako gledaju mlada generacija. Ovo i sam profesor među studentima, pa ovo je sve vrlo reprezentativno zapravo izjave i ovako je bilo za očekivati da ljudi komentiraju. Gospođo Eržen Balažinec, vi? Slažem se sa tim mišljenjem. Mislim, i iz iskustva svojih nekakvih bliskih poznanika, onih koji su mlađi i onih koji su moje dobi, u principu smo suprug i ja. Ja sam u 39. godini života, suprug u 43. Pa mi smo jedni od rijetkih koji smo krenuli u roditeljstvo u nekakvim 20-ima. Većina naših prijatelja je to krenula u 30-ima, neki još niti nisu. Znači, većina naših prijatelja ima jedno ili dvoje ili nema niti jednu. Neki se još nisu niti oženili. Gospodine Strmota, dosta indikativno zapravo i ova anketa nam govori nešto, odnosno možemo izvući neke podatke koje ćemo vjerojatno saznati i kroz nadolazeći popis stanovnika koji je, eto, u nekakvim drugačijim okolnostima bi bio možda bolje organiziran i tako, ali živimo u takvom dobu kakvom živimo. Kako će on izgledati?
I što vi očekujete od toga popisa? Koliko će nas biti? Da, popis je nešto prilagođen, odgođen zbog pandemije. Ima neku novu dimenziju popisivanja putem građana. Vidjet ćemo kako će to izgledati. No, sa sigurnošću možemo reći, mi koji se bavimo demografijom, da mi to već i znamo u kojem će smjeru ići. Ako samo pratimo prirodno kretanje i migracije, onda znamo da je prirodnim putem od prošlog popisa do sada izgubljeno negdje oko 142.000 ljudi, znači veći broj umrlih nego rođenih, sa rekordnim brojem padom koji imamo sada broj rođenih u 2020. godini. Također i kad dodate broj iseljenih, odnosno razliku između useljenih i iseljenih, i to je već sada negdje ta razlika po službenoj statistici se čini da će nas biti oko ispod 4 milijuna ljudi, što je sigurno. Tome još moramo pridodati i ovu podcijenjenu komponentu iseljavanja, što se ljudi, nažalost, iseljavaju pa se ne odjave, i to je već dugogodišnji problem hrvatski, što je također će biti izazov i za popis. Prema tome, taj broj će biti dosta ispod 4 milijuna ljudi. Mi znamo da to... I nije samo broj koji je problem. Problem je te dobne strukture koja je onda kasnije otegotna za neke naše ekonomske sustave. Vrlo jasno da će nas biti dosta manje na ovom popisu 2021. godine. Pitanje, evo, zapravo odmah i za vas u nastavku. I nekako svi u anketi ističu teška vremena u kojima živimo, ekonomska situacija koja nije, recimo to tako, idealna. No, kad je bilo idealno? Je li ikad bilo idealno vrijeme za imati djecu? Kako je našim roditeljima bilo, bakama? Dakle, i oni su imali svoje izazove u svoje vrijeme. Je li samo ekonomska ta sigurnost razlog zašto ljudi danas nemaju djecu ili imaju manje djece? To ste dobro rekli, pa nikad nije savršeno vrijeme za imati djecu. Ako pitate roditelje koji donose novi život na svijet, to je izazov, je veliki to za svaku obitelj. No, točno je to da ono što se, o čemu se ne razgovara previše, mi znamo da na fertilitet i na odluku o imanju djece utječu dvije skupine čimbenika, mi tako to i učimo i u demografiji. Imate ove opće koje se uglavnom temelje na tim nekim materijalnim postavkama, egzistenciji. No, velik dio u svemu tome, u tom padu fertiliteta, to se naziva demografska tranzicija, imao je udio, to je sociopsiholoških čimbenika. Znači, to je sve ovo što drugo pričamo. Ovi osobni stavovi, stav prema životu, sam neka vjeroispovijest, znači odnos prema životu, prema budućnosti, neki hedonistički stil života, sve egoizam koji je danas zavladao u tom nekom modernom društvu, i on itekako utječe. Znači, ono što je malo prije gospođa ovdje u intervjuu rekla, pa nije da svi su toliko spremni za imati djecu. Danas se to neke stvari promijenile. I to je ono što treba znati kad se govorimo o tim politikama. Nije da svi žele i da treba imati djecu. No, činjenica je da treba utjecati na politike koje utječu na ljude koji imaju djecu i žele imati djecu. To je smisao obiteljske i neke populacijske politike koja se tiče pronatalitetnih tih politika. Znači, utjecati na ljude koji žele i hoće imati djecu, da im se omogući da ih država stavi u takvu poziciju da ne budu na koji način diskriminirani spram onih koji ne žele imati djecu. E, to je smisao neke obiteljske politike buduće, moderne i Hrvatske, ali i cijele Europe. I tu bi se samo nadovezao, što ste rekli u uvodu, često se govori u demografiji da smo mi u Europi u istoj demografskoj situaciji. To nije točno. Znači, mi imamo istu tendenciju pada nekih varijabli, međutim, ne bilježe sve zemlje ukupan pad broja stanovnika, ne bilježe sve zemlje ovu reprodukcijsku depopulaciju, znači, i nemaju sve zemlje iseljavanja. Znači, mi imamo starenje stanovništva u Europi, međutim, Hrvatska među pet najgorih tih zemalja tranzicijskih koje imaju i ukupan broj, pad ukupnog broja stanovnika i broj rođenih i iseljavanja. Znači, imate sve komponente pada demografskog. To je taj problem i katastrofa Hrvatska. Gospođa Eržen Bažinec, evo, spomenuo je neke ovako dosta ključne stvari koje, vjerujem, i vi o njima promišljate. Kako to ste se vi i muž odlučili na petero djece? Sami ste rekli, rano ste krenuli. Pa evo, zašto? I je li vjera imala tu presudan nekakav utjecaj na to? Pa evo, kao prvo, ja i moj muž se nismo odlučili na petero djece. Mi smo kao mladi bračni par planirali da ćemo imati troje. Ali kroz vjeru i kroz, eto, ulazak u jednostavno dublji odnos sa gospodinom, prepustili smo njemu zadnju riječ. Došli smo do toga da želimo živjeti oboje Božju volju, a ne nešto što smo si mi zamislili. I dogodilo se to da se naš plan nije podudarao sa Božjim planom i eto, tako smo se našli sa petero djece. No, ne bismo ni ja ni on ništa mijenjali, nego Bogu hvala, evo, na njih svih petero. Koji su izazovi s kojima se susrećete u smislu obiteljskom, ali i možda ovako širem društvenom, što primjećujete da bi vam možda bilo lakše, da je nekako društvo drugačije postavljeno? Pa ja uopće ne mogu reći da imam nekakve izazove. Ja sebe ne doživljavam drugačije nego majku koja ima jedno ili dvoje djece ili nekoga ko nema uopće djece.
nikakav izazov tu nije. Stavovi drugih prema nama su različiti. Znači, često puta kad smo prešli recimo sa trećeg na četvrto dijete, onda tu izlazite malo van tih nekakvih normalnih gabarita. I onda sam primjećivala u početku da nas malo onak okreću se za nama, gledaju nas. Danas to više ni ne primjetim. Ne znam da li se to više ne događa ili ja to jednostavno više ni ne primjetim. Ono što ja mogu reći da je meni život sa petero djece puno lakši nego što mi je bio sa jednim djetetom. Tako da ja uopće ne vidim izazove u tome. Zašto? Pa zbog toga što je jedno dijete bilo samo 7,5 godina jedinac i ono je naravno zahtijevalo svu moju pažnju. Niti se imalo sa kim, najstarije dijete je sin, on se nije imao doma niti sa kim igrati. Uvijek kad bi ja nešto trebala doma obavljati, on bi bio usmjeren na mene. I zapravo sam ja morala biti partner u svemu. A ostalih četvero je došlo u rasponu, znači od 2010. do 2017. Oni su uglavnom po dvije godine razlike i zadnje, između predzadnjeg i zadnjeg je 3 godine razlike. Oni su ekipa. Oni jednostavno pomažu jedan drugom, zapravo zabavljaju jedan drugog, pomažu i meni. Kad ih imate više, vi ste prisiljeni i bolje se organizirati i ne činiti neke pogreške koje činite s prvim djetetom. Naprimjer, činite puno toga umjesto djeteta, što bi dijete moglo samo. Sa petero djece baš ne možete umjesto svih petero raditi to što ste radili sa jednim djetetom. Pa onda ih i ranije osamostaljivate. I evo, ne znam, meni je stvarno lakše sada nego što mi je bilo sa jednim djetetom. To je činjenica. Što vi mislite? Zašto danas muškarci i žene teže se odlučuju na taj korak ulaska u brak, a onda i djece, a onda i posljedično tome možda više djece? Pa nema tu jednog razloga. Tu je više toga. Znači, neki se odlučuju zbog toga što ne mogu pronaći adekvatnog bračnog partnera, jer ne znam, mislim da stvarno danas mladima nije lako naći neku srodnu dušu. Neki se odlučuju zbog toga što to jest ne odlučuju se na brak i djecu jer im je važniji nekakav aspekt karijere. To je danas dosta prisutno, ne znam, na društvenim mrežama ili u emisijama, općenito u medijima. Baš se i ne prikazuje život obitelji u braku kao nešto wow i poželjno. Više se prikazuje putovanja, izlasci, pa zapravo na neki način sebeljublje se promovira. I onda normalno da imamo i takvu sliku društva. A onda još kada čuješ od roditelja da ti kažu uživaj, nemoj, da, čekaj. Da, točno. Jeste se s tim susretali? Jesam, da. Susretala sam se čak sa tim, pa šta će ti to? Aha, sad ste imali troje, vam to sad dosta. Ili, aha, četvrto, sad ste gotovi, jel da? Jednostavno, baš ljudi znaju onako nasilno ulaziti u vaš neki privatni aspekt kojih se uopće ne tiče, da onako ostanete zapravo zatečeni u tome. Gospodine Strmota, prema podacima, ako što smo zapravo i čuli u anketi, do kraja stoljeća bi trebalo biti oko 2,5 milijuna Hrvata. To su podaci UN-a, dakle možemo reći da su oni dosta ovako nepristrani i mogli bismo reći točni. To znači da će evo, naša djeca živjeti u bitno drugačijoj Hrvatskoj. Što to znači za državu? Kako će ona funkcionirati? Može li uopće, što se treba dogoditi da ona u takvim uvjetima može izdržati? Da, projekcije su vrlo točne, čak su i dijelom i podcijenjene, ali podcijenjuju ovu, oni gledaju službenu statistiku, UN to dobro radi i mi to sad znamo. Pogledajte vi samo, mi u 10 godina gubimo između 5 i 8% stanovništva, to je strašan podatak za jednu malu Hrvatsku i gubite koga, gubite buduću djecu generacije, gubite mlade ljude koji su selili, oni koji bi trebali raditi i uplaćivati u taj vaš proračun i to treba osvijestiti. Znači, demografsko pitanje iznad svega gospodarsko pitanje, ekonomsko pitanje, pitanje održivosti svih sustava na koje smo mi naučili u 20. i 21. stoljeću. To je naš sustav koji poznamo, mirovinski sustav, zdravstveni sustav, tržišta rada i ne trebate puno se ni baviti demografijom da vidite da je demografija zakucala, demografski trendovi su zakucali na sva ta vrata. Imate privatni sektor koji vapi za radnom snagom i traži sve moguće načine kako će naći radnu tu snagu po cijelom svijetu. Imate mirovinski sustav koji puca po šavu, to je vrlo jasno. To je sustav koji je postavljen u zadnjih 100 godina na temeljima neke održivosti. Više ljudi uplaćuje, manje ljudi taj prima naknadu. Imate taj sustav međugeneracijske solidarnosti, ali taj sustav je stavljen pod upitnik. Međugeneracijska solidarnost, ukoliko imate sve više starije populacije, sve manje mlade, naravno da to čista matematika, da to kao tako nije održivo. I zdravstveni sustav i svi ostali. Znači, demografsko pitanje nije pitanje
hoće li biti više Hrvata. To nije pitanje neke nacionalnosti, pa čak ni religije. To je pitanje iznad svega ekonomsko. Prvo, želimo imati neke... Zamislite da je Hrvatska jedno veliko poduzeće. Znači, poduzeće koje treba voditi. Ukoliko to poduzeće cijelo vrijeme gubi svoje radnike, znači nešto neštima, gubi profite, sve manje likvidno, znači imate probleme. I to je sad pitanje iznad svih pitanja. Čija je to odgovornost? Nitko ne preuzima odgovornost za demografske procese u Hrvatskoj. Niti je to politika, niti je to gospodarski sustav, niti je to sveučilište, niti je to crkva. Nitko ne osjeća odgovornost za nešto što vidimo svi. Evo, pitate bilo koje građane, napravite mini anketu, svi će imati identičan stav po pitanju demografskog razvoja Hrvatske. Svi znaju da tonemo u katastrofu. Oni, mi koji se bavimo demografijama, znamo koliko je to još gore i pogubno. Dovoljno pogledati sve te procese. Znači, postaviti neku odgovornost ko je za to odgovoran i ko će dalje provoditi te javne politike. Mi za sad nismo ozbiljno se pozabavili tim pitanjem, to treba javno govoriti. Mi sada pišemo i opet neku novu strategiju, a po tom strategiji nećemo ništa očigledno ozbiljnije raditi. Znači, javne politike moraju biti inkorporirane, zajedno kompatibilne i zajedno raditi. Znamo da danas, uglavnom u 21. stoljeću, treba raditi i mama i tata da bi imali neku održivu obitelj. Ukoliko je ne radi, onda treba nekako tu država uskočiti obiteljskom politikom. I također, vrlo važne su te politike usklađivanja poslovnog i obiteljskog života. Tu treba uskladiti i državnu pomoć, i te materijalne potpore, i sustav, infrastrukturu, pomoći djece. To je neka moderna obiteljska politika koja traži i Europa, a Hrvatska također. Imamo li mi išta što bi nalikovalo na nekakvu pronatalitetnu politiku? Spomenuli ste i sami da je dosta vremena prošlo, izgubili smo mnogo vremena, sad se piše još neka strategija. No evo, imamo li mi išta što bi tome nalikovalo, a da je, eto, ozbiljno? Naravno da kasnimo. To vidimo sad po ovim procesima. Ako gubite stanovništvo, mi smo tu dobrano zakasnili. I, imate sporadične mjere. To je taj problem, nesustavnosti. Ja kažem, znam reći da je najbolje ministarstvo za demografiju ministarstvo financija, zato što oni moraju neke stvari određivati i gledaju taj neku fiskalnu našu odgovornost i tu neke dimenziju i tu imamo neke olakšanje materijalne. Obično se i u hrvatskoj politici javno prosmatra demografija kroz mjere od nekih naknada financijskih, jel? Roditeljna, roditeljska potpora, doplatak za djecu ili neka naklada i to je sad demografska glavna mjera. Nije to, to je krucijalno imati egzistencijalno pitanje zadovoljeno, ali znamo da ima i ovaj sociopsihološka dimenzija. A onda su tu i sve druge politike. Ne možemo mi govoriti o nekoj naknadi od par stotina kuna po djetetu, ali to je prvo svega malo. A druga stvar što nismo onda uredili te politike, usledili tržištem rada. Ne smijemo imati neku diskriminaciju roditelja koji imaju djecu. To bi trebalo razraditi. Stambena politika, infrastruktura, vrtići, škole, sve, odgoj i obrazovanje je vrlo važna dimenzija. Znači, sve su to javne politike. I zato se demografska politika konkretno i točnije naziva populacijska politika. Ona se bavi svim komponentama razvoja društva. Znači, i ona je praktički neka krovna. I zato se čini kao da nemamo ni rješenja za nju. Niko se ne osjeća odgovornost za nju. Mi tražimo odgovornost kroz pojedine resore, pa kao koje će ministarstvo dati ovu mjeru. Pa ne, treba biti cjelokupna jedna vrlo važna vođena politika. Gospođo Eržen Božinec, vi ste korisnica mjere roditelj odgajatelj. Uh-huh. Koja su vaše iskustva s tom mjerom? Pa moje iskustvo je pozitivno. Doduše, to nije mjera koja je mene potakla da ja imam više djece, ali mi je pružila neke osjećaje sigurnosti, odnosno utvrdila je moju odluku da trenutno, u ovom trenutku svog života kad su mi još djeca relativno mala, ostanem kod kuće i uspijevam onda njih na neki način hendlat, a ne da su oni prepušteni sami sebi. I da ne moram, ako je dijete bolesno, razmišljati sad hoće li suprug ići na bolovanje, hoće li ja, hoće li me poslije dočekati na radnom mjestu mobbing zbog toga što sam bila na bolovanju. To je baš, to su te neke stvari o kojima je i gospodin sada govorio. Jednostavno mi je olakšalo život to. Je li po vašem iskustvu ta mjera doprinijela da se više ljudi, evo iz vaše okoline, uh-huh, možete o tome govoriti, da se odluče na taj korak još jednog djeteta? Da, ali samo oni ljudi koji su i onako imali tu želju i razmišljali o tome. Nikako ne znam niti jedan par koji ima dvoje djece i nikada nije razmišljao o, ne znam, trećem djetetu, pa da se odlučio zbog te mjere na treće dijete, to ne. Ali oni koji i onako imaju tu neku želju, ali su ih recimo nesređena radna mjesta ili ne znam, nedostatak uopće posla ili bilo kakva egzistencijalna nesigurnost, ako im je to bio jedan od razloga zbog kojeg se na to treće ili četvrto dijete nisu odlučivali, ta mjera ih je potakla. Eto, dobili su te neke osjećaje sigurnosti da ipak krenu u to što su i sami željeli. Što mislite, koja je uloga crkve u tom smislu
odgoja vjernika koji će biti otvoreni životu, bilo oni, možemo evo, i svrstati ih u kategoriju mladih, ali i zrelih ljudi, ili je li to nekakav, dakle, taj utjecaj na razmišljanje, dakle, na svijest o tome, ili su tu još i nekakve dodatne mjere koje mogu podupreti, poput nekakvih stipendija ili tako? Pa, uloga crkve sigurno je velika. Ako smo mi katolička zemlja, većinski, i ako se tako ljudi izjašnjavaju, koliko znam, dosta ljudi ide redovito u crkvu. Mislim, u mom životu, ja mogu reći kroz svoje iskustvo, meni osobno je crkva dala na neki način poticaj da se otvorim životu, da to može biti još i bolje, ići u još neke veće aspekte, sigurno da može, uvijek može bolje. Ono što je meni bilo ključno je, recimo, u sadašnjoj župi gdje živim, 100% sam sigurna da imam bilo kakav problem, bilo sa djecom ili nekakav životni, ako se svom župniku obratim ili župljanima, da ću s te strane dobiti pomoć. A isto tako, ne znam, u župi gdje smo živjeli prije, bila je organizirana, kako bi to rekla, nekakva zajednica mladih koju je vodio tadašnji kapelan. Tamo je bilo organizirano sve za djecu. Od toga da su klinci i ovi mlađi, recimo slavili su svoju punoljetnost u župnoj dvorani. Organizirano. Znači, tu roditelji nisu imali niti toliko financijskih izdataka. Onda crkva je organiziravala instrukcije besplatne za djecu gdje, na volonterskoj bazi. Tipa studenti ili, ne znam, profesori koji su župljani su se javljali za određene predmete i besplatno davali instrukcije. Moj najstariji sin je preko župe bio 2 ili 3 godine za redom sa ministrantima na Prviću. Evo, to su te neke stvari koje mogu potaknuti da se vi ne osjećate da ste u tome svemu sami. Gospodine Strmota, što biste vi rekli iz vašeg iskustva? Vas, evo, mnogi znaju i kao nekoga koji je bio u politici, ima taj aspekt, zapravo znate kako to funkcionira iznutra, sa više strana, pa tako možete nekako i reći koja bi uloga crkve tu bila u tom poticanju da se ima možda još jedno dijete više ili da se uopće bude otvoren život? Pa ja bih rekao da crkva mora biti hrabrija. Znači, mi jesmo većinski katolička zemlja i ima neki, kao neki trend pada zapravo ljudi koji sudjeluju u crkvenom životu, duhovno, ali moje osobno neko mišljenje, i tako mi se barem čini u hrvatskom društvu, da ljudi možda nisu praktični vjernici, ali unutar sebe duboko zapravo vjeruju Boga. Znači, kad im je teško nešto, obično se obrate Bogu i pomole se. Tako da crkva ima jedne velike suradnike u svakom od nas. Možda nisu svi ti ljudi u kraju oltara i u crkvama, no to su suradnici unutar svakog od nas. Ja tako razmišljam. I da bi crkva upravo treba raditi na tom dijelu nekih kvaliteta društvenog života. Znači, ti sociopsihološki čimbenike, što mi nazivamo u demografiji, koji su jako bitni. Ta pad nataliteta, upravo te neke društvene vrijednosti. Ovo su jedni lijepi primjeri kako crkva surađuje unutar svoje zajednice i ona se morala otvoriti što je više moguće svim svojim zajednicama. Znači, kako ono, imaju možda izgubljene neke svoje pastire. Znači, jednostavno bi trebala više, po mom osobnom mišljenju, možda više se uključiti u neki društveni život, približiti se tim mladoj populaciji koja danas je na mobitelima u nekom, u svom nekom svijetu. To je takav trend te neke modernizacije, što nije nužno sve dobro u modernizaciji, moramo biti toga svjesni. Tako da uloga crkve može biti značajna. Može li se reći, odnosno, bi li stajala teza da se možda jedan mladi vjernički par koji je formiran u vjeri će se prije odlučiti na djecu i ranije i na brak nego što će to učiniti možda njihovi vršnjaci koji nemaju tu podlogu? Je li uopće to stoji ili je to, ili je to točno? Pa ima uporište za takva razmišljanja. Sigurno da ljudi koji žive vjeru, da su možda prije se, sama Biblija priča o obitelji, tako i skloni su tom takvom vrsti života. Prema tome sigurno, ali što se tiče općenito vjeroispovijesti, to treba biti također oprezan, zato što mi znamo, katoličanstvo ima očigledan isto problem po tom pitanju. Mi znamo da imamo islam, jel, koji govori, koji ima veći broj djece po obitelji u odnosu na, recimo, jednu katoličku, jedan dio katoličke Europe koja ima veliki pad. Sama Italija koja ima veliki pad, ima jako nizak fertilitet. Jel? Prema tome, tu je možda uloga preispitivanja same crkve, koja je uloga njihova i zašto ljudi i dalje te vrednote za koje zagovara crkva, zašto ne žive možda u ljudima. Znači, kao neka inspekcija unutar samih nas i unutar svoje zajednice. Zašto to nije onda tako? Jel?
I ovo što ste rekli zapravo je, se može najbolje predočiti na primjeru Njemačke, recimo, gdje se zapravo njihovo stanovništvo raste u brojci, ali je struktura unutar toga stanovništva bitno drugačija nego što je bila prije 50 godina. Tako, baš zbog tih migranata koji dolaze. E, ali i tu je nešto zamijećeno. Znači, kod njih su imali velike migracije, recimo, iz područja Turske. Jel? I ti ljudi su u toj prvoj generaciji imali veći broj djece, međutim već u drugoj generaciji se vrlo brzo prilagođavaju tom zapadnjačkom stilu života i već smanjuju broj djece i drastično. Prilagođavaju se. Znači ne ide u obratnom smjeru da je zajednica Turska došla negdje među Njemce i da su tamo oni počeli imati više djece. Nažalost ide uvijek u drugom smjeru. Da neke integracije u društvo i prihvaćanje tih društvenih normi i manje djece. A društvena norma dominantna zapadna jest manji broj djece. To je taj neki problem o čemu treba također se razgovarati. Jer sama promocija obitelji, postoji to negdje, ali u nekom pozitivnom smislu. Mi imamo tako zastupljen taj neki egoistični stil života i u medijima, i u filmovima, i u svemu. Biste li rekli da je mjera koju koristi gospođa Eržen Balažinac, ali i mnoge druge majke i očevi, da je to dobra mjera i da bi se možda takav neki primjer mogao na razini države primijeniti? To je mjera koja treba još razraditi. Sigurno, to sad vidi grad Zagreb. Ona objektivno financijski i veliko opterećenje za grad Zagreb. Radi se o velikim sredstvima, 350-60 milijuna kuna godišnje. I očigledno je nešto što je, po mom mišljenju, treba restrukturirati u vidu usklađivanja obiteljskog i poslovnog života. Znači, i same majke se izjašnjavaju da nakon jednog vremena boravka kući žele se vratiti na tržište rada. To je bilo jedna i prigovor te mjere, što će biti s tim ljudskim kapitalom tim žena. Same majke žele se vratiti nakon 7-8 godina nazad, pa možda bi to i bilo neki smjer za budućnost. Znači, možda se smanjuje ta naknada, ali se u dogovoru s poslodavcima, nekom budućim radnim mjestom, dio to restrukturira neko poticaj, plaćanje nekih doprinosa i tako dalje i vaš se vraća u tržište rada pa imamo svi dobru poziciju i poslodavci i država i taj čovjek. To je neki smjer moderne te obiteljske politike Europe. Tako da ta mjera je u neki način socijalna politika u sferi socijalne politike. Gospodine Strmota, gospođo Eržen Balažinac, hvala vam puno na gostovanju, na ugodnom razgovoru o ovoj zapravo jako važnoj temi. A vama, poštovani gledatelji, zahvaljujem na pozornosti. A s vama sljedećeg tjedna je u ovom terminu kolegica Antonija Hrvatin-Rot. Doviđenja.